Trebamo biti realni, bez obzira u situaciju u kojoj se mi nalazimo. Mi smo dobili Island, imamo 180 minuta, nemamo apsolutno nikakvog alibija. Ljudi, mi smo dobili Island, koga smo mogli dobiti? mogli smo dobiti i Francusku. Prema tome, možemo mi sad praviti nekakve ostupnice, da, da. nešto. Međutim, imamo 180 minuta, 90 minuta gore, 90 minuta ovdje, kako njima, tako i nama. Mm -hmm. Prema na tome, treba biti oprezan. ne smije se pocijeniti, to je kompaktna momčad. Međutim, ako mi budemo pravi i ako mi vratimo ono jedinstvo koje smo imali, a bojim se da smo to pogubili, onaj kult repenestacije, onaj naboj, poštivanje prema adresu, ne svi, ali određeni igrači, da, ako mi to vratimo, ako budemo jedinstveni, pa sjetimo se situacije u prošlim kvalifikacijama. Slaven Bilić nakon poraza u Ateni proti Grčke da, da, je da, da. visio, jel tako? Tako je. Pa je zar tako misliš je. da je u dva tjedna od tih miševa on napravio lave u Istanbulu? Mm -hmm. Ne, to su napravili igrači. Oni su se skupili, stisli i napravili to što...